Znam ja još netko ko radi što voli. Ko? Naša Martina Valičić. Mi smo djeca sretna, voljena, mi smo djeca blagoslovljena, dobri biskup sveti Nikola, zvijezda nam je vodilja. Pa kako, dragi moji, ne bi voljela ono što radim kad imate ovakve sjajne goste na i rano jutarnjim javljanjima. Ovo su Kikići, zbor Kikići. Neki malo stariji zovu se genijalci, oni malo manje su medenjaci, a sve vodi gospođa Maja Rogić, njihova dirigentica. U stvari, ovo je najbolja pozivnica za Međunarodni dječji festival Čarobna frula, koji će se evo u sljedećih nekoliko dana održati ovdje u Centru za kulturu i informacije Maksimir u sklopu festivala glazbe, ali o tom moju za koju sekundicu kasnije. Dobro jutro vam želim. Što će se sve odvijati na festivalu, na dječjem festivalu? Dobro jutro, na dječjem festivalu imat ćemo 4 posebna polufinala. Na svakom polufinalu nastupit će 20-ak djece iz 6 zemalja. I na kraju ćemo imati veliko finale u subotu u 7:30 na večer. Svi su dobrodošli, tako? Svi su dobrodošli, ali nažalost dvorana je mala pa imamo samo 150 ulaznica za svaku predstavu. Dobro, vi inače vodite ovaj zbor Kikići. Koliko je Kikića s vama? Koliko se često nalazite? Ko piše sve te pjesme? Kikića je oko 100-tinjak, podijeljeni smo u 4 grupe, ja pišem sve pjesme. Vi pišete, koliko ste ih do sad napisali? Pa više od 400. 400? Da. Inspiracije ne fali? Ne fali kad sam stalno s djecom. Tu je i gospodin Goran Jerković, ravnatelj Centra za kulturu i informacije Maksimir. Vi ste u stvari zasluženi za ovaj dječji festival koji se odvija u sklopu festivala glazbe. Sve je počelo 20.11. trajaće do 11. prosinca. Prvi put je ove godine. Otkud ideja za organizacijom ovakvog festivala koji je u stvari po svom obimu i sadržaju jako velik? Pa ideja sama je zapravo došla od nekoliko strana muzičara. Dakle, zapravo samo razmišljamo i ja bih rekao razgovaramo. A čim se muzičari sastanu, to vam je zapravo osuđeno na nekakvu novu ideju. Između ostaloga, dakle, ove godine u sklopu prvog festivala glazbe imali smo 4 mala festivala koji će vjerojatno po svom obimu moći biti tretirani kao jedan samostalni događaj. A to su festival tamburaške glazbe, festival pjevačkih zborova, Međunarodni festival dječjih zborova i susret školskih zborova. Dakle, koji nam slijedi, tako? Koji nam slijedi, tako je. Dakle, u razdoblju od 4 tjedna na 13 koncerata, više od 1000 izvođača, prostorima koji su, ja bih rekao, i impozantni, i atraktivni, i koncertni. Muzička akademija je ustupila dvoranu nove zgrade, dakle Hazu, Palaču Atrija, Bazilika Srca Isusova svoju prekrasnu crkvu, naravno sveučilište u Sesvetama svoju dvoranu i naravno većina koncerata se i u ovom prostoru u Centru za kulturu Maksimira država. Ipak ono na što ćemo se mi ipak usmjeriti su ovi sjajni Kikići, dječji festival Čarobna frula. Recite mi još, Majo, kad radite s djecom, kako izgleda taj jedan vaš dan? Koliko od ove djece u stvari završi u nekakvim pjevačkim vodama kasnije, solistički? Pa, baš u solističkim vodama još nije niko završio, ali jako puno djece završava glazbene škole. Zbor je jako dobra priprema za glazbenu školu. I kako to izgleda kad imate probe? Pa izgleda veselo. Mi se i dobro zabavljamo i jako puno naučimo. Imamo različit program za malu djecu i za veću djecu. Mislim da ćemo tako i završiti ovo javljanje. Izgleda stvarno veselo, pogotovo kad vidite ove sjajne Kikiće, pa preslatki su. Ko ne bi došao na Međunarodni dječji festival Čarobna frula i uživao u ovako slatkim pjesmicama. Lijep pozdrav. Nas su dobili ovi Kikići. Mi dolazimo. Mogli bi ih slušati cijelo jutro i ubaciti kao pjesmu dana. Dobra ideja da recimo za neke od idućih tjedana, cijeli tjedan slušamo zapravo dječje pjesme.